U prostorima kinodvorane održana je povodom Dana grada Varaždinske Toplice sjednica gradskog vijeća koja je zbog poznatih okolnosti izazvanih epidemiološkom situacijom protekla u nešto skromnijem ozračju. Pa ipak bila je to prilika kako bi se istaknuli brojni projekti koji su ili odrađeni ili su u tijeku svoje realizacije. U uvodu je predsjednik vijeća Franjo Prstec istaknuo da su u godinu dana održali 9 sjednica i donijeli 84 odluke na korist građana, te da su, kada je bilo najvažnije, bili jedinstveni. Tako je i na posljednjoj radnoj sjednici jednoglasno donijeta odluka da u uvjetima teške epidemije grad Varaždinske Toplice dodijeli 200.000 kuna općoj bolnici Varaždin radi nabave respiratora. Čelna žena grada zadovoljna je brojnim projektima od kojih su neki još uvijek u tijeku, pa nekome možda sam grad izgleda kao veliko gradilište. No i to ima svoju svrhu. Rezime svega onoga kaj smo napravili kroz godinu, vidjeli ste po našim toplicama da je sve raskopano, radimo svi su veliki projekti, energetska obnova, neko bi rekli joj sad se bu grad fali s njima, ne, ali se dršava u mandatu mene kao gradonačelnice i održava se u Varaždinskim Toplicama. Pa aglomeracija 62 miliona, ali to je samo dio aglomeracije, znači dio područja našeg grada. Ako idemo odmah dalje na budućnost, već smo napravili koncepcijsko rješenje i idemo prema idejnom rješenju za aglomeraciju onog dole dijela prema Podravini, da tako velim, ono kad je izostalo iz ove aglomeracije. Tak, znači, moramo najprije riješiti te komunalne stvari, grde stvari gdje se stalno kopa neke, ali to nam je preduvjet za bavljenje se turizmom i sve ono kak to mi ide. Znači, čisti zrak, lepa priroda, uređene šetnice, uređena bednja, ali bez tog kopanja koje se sad dešava, to je preduvjet da bi mogli dalje, kako ja volim reći, poglancati naše toplice i on naš mali biserek uređivati. Prema riječima gradonačelnice, do sad je uređen nemali broj ulica i šetnica, a radilo se i po pitanju ostalih društvenih segmenata. Ne stajemo, tu uređujemo, možete se prošetiti, evo sad jedan naš gradski vijećnik veli, nisam uopće znal kak je tu krasna šetnica uz bednju, ima pa valjda 5 km, znači bednju smo uredili, vodotok, ono kaj ja stalno govorim i ova korona kaj nam je dokazala da su naši ljudi počeli sve više obrađivati polja. I sad kad smo uredili sve te vodotoke, da im bednja ne plavi i sve to, stvorili smo jedne preduvjete da se mogu baviti ekološkom proizvodnjom. Uz to rješavali smo poljoprivrednike, pčelarima smo davali poticaj da se bave pčelarstvom, rekreativno ja bi to rekla. U suradnji s pčelarima nabavili smo med za naše osnovno školstvo, za naše vrtićance male, znači da djeca imaju zdravu naviku, da zdravo jedu, da stečaju imunitet, pogotovo u ovom teškom vremenu. Sjednica je bila i prilika za dodjelu priznanja. Tako je počasnim građaninom grada Varaždinskih Toplica proglašen general pukovnik u mirovini Mladen Markač, a nagrada za životno djelo dodijeljena je posthumno likovnom umjetniku Alojzu Slavku Bešeniću.